Sjedilačkom načinu života došao je kraj. Ne sjedi pet projekt je kojim se želi neaktivno stanovništvo animirati i potaknuti na zdravije životne navike kroz kvalitetniju prehranu i vježbanje. Kroz sam projekt bit će snimljeno 7 filmova sa kratkim vježbama koje svi mi u stvari možemo raditi kako na svojim radnim mjestima, tako i u okviru svojih domova. 7 videa sa kratkim, ali vrlo jednostavnim savjetima za recepte, odnosno kuhanje jednostavnih jela koji oni mlađi, ali mi nešto stariji itekako možemo odraditi u svojim domovima. Nama kao grad Osijeku je u interesu zdravlja naših građana. Svaka inicijativa koja potiče sve uzraste i sve generacije na aktivno bavljenje sporta i prevenciju određenih negativnih učinaka, u ovom slučaju sjedenja, znači mi definitivno pozdravljamo i podupiremo. U ovaj projekt u potpunosti financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda i čiji je nositelj gimnastičkog društvo Osijek Žito, svoj doprinos dati će jedan od partnera, točnije članovi Hrvatskog liječničkog zbora. A to će biti kroz predavanja i kroz edukaciju od strane naših liječnika. Edukacija će biti iz psihološka edukacija i iz edukacija iz nutricionizma. Pretilost u Hrvatskoj uzela je maha i od nje pati više od 2/3 hrvatskog stanovništva, a upravo ovakvi projekti mogu učiniti onaj presudni klik u glavi koji će osvijestiti i naučiti brizi o vlastitom zdravlju.